Jokić, europski prvak i svjetski viceprvak. Tražeći prave sportske priče, nezaobilazna destinacija postaju Tuheljske toplice i športsko društvo Olimp, koji u sinergiji djeluju već punih 17 godina, od 1994. kada je profesor Ivica Androjić i osnovao plivački klub, jedini u Krapinsko-zagorskoj županiji. Zadovoljan sam zato jer je to... Niko nije očekivao u Zagorju da možemo od ničeg da praviti nešto. Da Zagorci plivaju. Da Zagorci plivaju, da. Pa evo, trenutno imamo u klubu nekakvih 90 klinaca, što u školi plivanja, što u natjecateljima. I sve su to djeca iz Krapinsko-zagorske županije i okoli. Dječaci koji su ovdje od prvog dana rasli su zajedno s klubom i tako je krenulo. 96. postaju ekipni prvaci Hrvatske, 2004. državni prvaci u štafeti 4x200 slobodno, 2005. daju sudionika olimpijskih igara mladih Zvonimira Androjića, koji postaje stipendist američkog sveučilišta Cleveland State University. 2011. kao junior Mihail Vukić postaje europski juniorski prvak u velikom bazenu u Beogradu u disciplini 50 leptir, što je do tada bilo senjorsko 12. vrijeme u Europi i 20. u svijetu. Također na svjetskom juniorskom prvenstvu u Peru postaje viceprvak svijeta u istoj disciplini, ali još uvijek s najboljim vremenom među juniorima u svijetu, što je rezultiralo dobivanje nagrade HOA Dražen Petrović za najperspektivnijeg mladog sportaša. Mihail je nešto ono specifično što nam se dogodilo u klubu, veliki talenat, veliki rezultat. Mene je bilo strah njega i njegovog kombija u vrtiću dolazili po djecu da ih vozi na obuku neplivača, mene je strah bilo ode i uvijek sam se plakao kad je on došao. Mi smo imali i prije dobrih plivača, plivača koji su osvajali državne medalje, koji su bili na međunarodnim natjecanjima, u reprezentaciji Hrvatske. To je sve znak da... Ja se nadam, dobro radimo u klubu i da će biti još Mihaila Vukića tu. Jednostavno, kad sam živčan, iskalim tu svoju bijest u vodi, to je to. Prvi sam u Hrvatskoj junior i sad sam bio na velikom bazenu drugom. 641. Planiram plivati što više mogu, što ono, 1500 kral i 400 kral, znači dugo prugačko biti. Moj osnovni plan je ponoviti iduće godine rezultat s Mihailom, a onda kroz 4 godine ga pripremiti za olimpijske igre 2016. U Poljskoj seniorsko europsko, u Belgiji moje juniorsko i olimpijske. Neka norma, u Londonu sad. A 2016. je sigurno. A ciljam na europski rekord, 23.57. Morat ćemo ovu mladu generaciju uvesti u svijet ovoga vrhunskog sporta i očekujemo te mlade generacije da ponovi ovo što rade ovi plivači. Plivači iz plivačkog kluba Olimp tijekom 10 godina rada osvojili su preko 1000 medalja na domaćim i međunarodnim natjecanjima, a gotovo 10 godina doprinose promidžbi hotela, mjesta, a i cijele Krapinsko-zagorske županije.